Evo, drago mi je da smo danas ovdje u Svetoj Nedelji u Hrvatskoj kovnici novca. Društvu je vlasnik Hrvatska narodna banka. Drago mi je da je sa mnom guverner hnb-a, Boris Vujčić, da je ovdje i Marko Primorac, ministar financija. Evo, upravo smo osobno stekli uvid kako se u Hrvatskoj kovnici novca kuju kovanice eura. Dakle, podsjetit ćemo, sa 1. siječnja Hrvatska postaje članica europodručja. To znači da do tada trebamo dovršiti sve logističke aktivnosti i pripreme za zamjenu hrvatskih kuna sa eurom, a to podrazumijeva i kovanje kovanica ovdje, kao i nabavljane novčanica od strane HNB-a, i to u dogovoru sa drugim središnjim bankama ostalih članica Europske unije. Podsjetit ćemo da je na našim kovanicama slijedom čitavog procesa u konačnici odlučeno da je podloga na svim kovanicama hrvatska šahovnica, da je na 2 eura karta Hrvatske, da je na 1 euru hrvatska kuna, da je na 50, 20 i 10 centi Nikola Tesla, te da su na 5, 2, 1 centi slova na tablici HR, a da nam na obodu 2 eura piše i o lijepa, o draga, o slatka, slobodna.